tko je sljedeći na dnevnom redu? Sljedeći na dnevnom redu su neprofitne organizacije, ali ne samo nama ovdje u Zoomu, nego i ministru Liniću. Pogledajmo prilog, a onda se vraćamo u studio. Neprofitne organizacije sljedeće su na dnevnom redu Ministarstva financija. Nakon što je fiskalizacijom započeo s uvođenjem reda među svima koji posluju s gotovinom, novim zakonom o računovodstvu neprofitnih organizacija Linić planira uvesti reda i među organizacije civilnog sektora, od kojih mnoge velika sredstva dobivaju upravo od države. Uz niz udruga tu su i zaklade, humanitarne organizacije te druge sportske, kulturne i vjerske organizacije. Crkva bi se kao jedna od korisnica proračuna također mogla naći na udaru, kao i sportski klubovi. Ovo je područje dosad bilo regulirano uredbom, no kako ona nije propisivala kazne niti prekršajne odredbe, ministar Linić odlučio se na pisanje zakona. Tako će sve koji se ne budu pridržavali propisa i koji ne budu transparentno objavljivali svoja financijska izvješća sad moći kazniti i financijski. Javna rasprava o novom zakonu otvorena je tijekom ljeta, kad je manja šansa da će zainteresirane javnosti sudjelovati. Zakonom će se obuhvatiti i nezavisni zastupnici, zastupnici nacionalnih manjina i nezavisni članovi predstavničkih tijela jedinica lokalne samouprave. Novost je da će sve neprofitne organizacije biti obvezne objaviti financijske izvještaje o svojem poslovanju. Neprofitni je sektor godinama u konstantnom porastu. Svake godine državna tijela raspisuju stotine javnih natječaja i poziva za dodjelu bespovratnih sredstava projektima i programima udruga. Država im je u godinu dana isplaćivala oko 1,2 milijarde kuna, a one su same zaradile gotovo 3 puta više i to bez ikakvog oporezivanja. I dok neke udruge dobivaju jedva dovoljno novca za podmirenje osnovnih režijskih troškova svojih prostora, druge dobivaju milijunske iznose. Svi oni pak doći će uskoro pod nadzor Ministarstva financija, jer bi novi zakon prema neslužbenim najavama trebao zaživjeti do početka sljedeće godine. Evo nas u studiju, s nama je gospodin August Turina, kojeg smo pozvali ne samo zato što dolazi ispred Transparency Internationala Hrvatske, nego prvenstveno zato što ste doktor ekonomskih znanosti i dugo godina se bavite otprilike sličnom problematikom. Imamo prijedlog novog zakona, o tome ćemo nešto kasnije, međutim možda da priču vratimo na početak. Kako je uopće moguće da je svih ovih godina vladao toliki nered, da je svatko praktički mogao biti, kako se toga sjetio, neprofitna organizacija, da se mogao predstavljati kao perjanica civilnog društva, a zapravo pod tom agendom mnogi su itekako puno zaradili? Prvo lijep pozdrav vama i cijenjenim gledateljima. Dakle, Transparency pozdravlja ovu ideju i prijedlog Ministarstva financija u smjeru stvaranja novog zakona koji će regulirati poslovanje i financijski dio neprofitnih organizacija. Međutim, mi bismo također htjeli skrenuti jednu pozornost da postoje i sada dosta dobra zakonska rješenja koja bi se mogla aplicirati na ovaj ovako osjetljiv segment. Ovdje mislimo na zakon o fiskalnoj odgovornosti, koji se doduše primjenjuje samo na one koji su upisani u registar izvan proračunskih i proračunskih korisnika, i također na zakon o sustavu unutarnje financijske kontrole u javnom sektoru, koji nije dovoljno iskorišten u ovom smislu. Ono što mi mislimo je da bi se kroz određene izmjene i dopune ovog zakona o fiskalnoj odgovornosti i učinkovitijom primjenom zakona o sustavu unutarnje financijske kontrole u javnom sektoru moglo daleko bolje kontrolirati udruge koje doduše nemaju svojstvo javnog tijela, međutim ono bi se kroz izmjene zakona o udrugama i zakona o fiskalnoj odgovornosti mogle kategorizirati kao tijela sa javnim ovlastima, posebno naglašavamo one koje se financiraju iz sredstava državnog proračuna, odnosno sredstava jedinica lokalne uprave i samouprave, gdje je naglasak. Naravno da svi porezni obveznici teže tome da svaki novac koji oni ulažu u udruge, bez obzira da li je to 10.000 kuna ili se radi o milijunskim iznosima, žele znati kako se taj novac troši. Međutim, država mora odrediti određene kriterije na koji način će kontrolirati rad udruga, tih kriterija do sada nije bilo.
Primjerice, s obzirom... Pardon, što vas prekidam, tu smo na tragu i mog sljedećeg pitanja. Naime, kažete imamo dobre zakone i postojeći bi se trebali možda samo malo dotirati, ali kako je moguće da u isti koš spadaju i Dinamo, i Crkva, i Plavi telefon, i udruge roditelja djece sa recimo ADHD sindromom, branitelji, dakle svi su oni na neki način ovdje sad pod istom kapom. Je li ipak zakazalo ona tijela koja su trebali provjeravati rad takvih udruga? Ovako, što se tiče, ovdje ne trebamo segmentirati niti jednoga, niti sport, niti kulturu, niti vjerske institucije. Ovdje se radi o jednom pristupu prema neprofitnom sektoru i načinu na koji se on financira i na koji način on taj novac poreznih obveznika koristi. Ono što je manjkavo u cijelom tom sustavu, posebno u udrugama i neprofitnim organizacijama, je manjak kontrole unutar samih udruga. Dakle, ono što sam iz svoje prakse primijetio, da je vrlo velik nedostatak unutarnje financijske kontrole u samih udruga. A to bi trebali zapravo raditi sami članovi takvih institucija, odnosno udruga. Postoji vrlo malen interes samih članova, a možda i nedostatak znanja, kako zapravo funkcioniraju njihove uprave. Pa to zapravo i nas sve zanima. Ovdje uopće nije bitno da li ste vi sad vjerska institucija, da li ste vi sportska udruga, jer sam siguran i da u slučaju Dinama članovi Dinama htjeli više znati o tome, o novčanim tokovima koji se kreću unutar same udruge. Dakle, da li je to sportska, kulturna institucija ili bilo koja druga. Dakle, u tom smislu bi eventualnim jačanjem sustava unutarnjeg nadzora mogli pospješiti ono što recimo sadašnji mehanizmi kontrole, a to je recimo od Ministarstva financija, ne mogu dotaknuti jer država usprkos svojim jakim mehanizmima nema mogućnosti iskontrolirati zaista sve udruge. Njih je sada 50.000, od toga je pretpostavljeno nekih 10.000 aktivno, a 40.000 vjerojatno samo na neki način gravitira u prostoru. To je isto jedna tema koju trebamo otvoriti. Dakle, kažete, možda i 10.000 uistinu funkcionira. Kako je moguće da i dalje postoje određene udruge ako ne ispunjavaju svoju dužnost? Dužnost udruga je upravo da razvijaju civilni sektor, da razvijaju uključenje ljudi, traženje različitih odgovora, rješavanje problema koji ne mogu dobiti obraćajući se i samoj vlasti, ali i opterećivati cijeli taj postupak svojim nekim temama, odnosno upravo bi njihovi predstavnici u civilnim udrugama trebali biti ti medijatori između vlasti i građana. Čini se da se to ne događa. To je u principu bi trebalo biti cilj udruga, da one kroz takozvani nevladin sektor zapravo čine jednu protutežu državnom aparatu i da zapravo svojim djelovanjem doprinose i razvoju samog državnog aparata, buđenju jedne svijesti, dakle u razvoju demokratizaciji društva. Sve ono što Hrvatska prolazi već 20 godina, a vjerojatno će prolaziti još dugi niz godina, jer proces demokratizacije društva ne radi se samo na razini države ili na razini državne uprave, nego i na razini nevladinog sektora. Dakle, tu definitivno treba posvetiti puno više pažnje, a razlog zašto mi imamo ovdje problem udruga brojčanosti je određeni nered koji vlada u samom registru neprofitnih organizacija koji treba pročistiti, a vjerujem da će se i nekim novim izmjenama dopuna zakona o udrugama, a koliko sam čuo ide i na prijedlog novi zakon o udrugama, neke stvari poboljšati. Dakle, neke udruge će se jednostavno brisati iz tog registra, određeni kriteriji i mehanizmi će se poboljšati. Dakle, udruge će puno transparentnije raditi poput trgovačkih društava danas, koja također mora objaviti svoja financijska izvješća. Mislim, vi imate neke segmente udruga koje do određene razine financijskog iznosa, dakle, prometa uopće ne moraju prijavljivati svoje financijske izvješća. Dakle, to su doduše dosta male udruge. Ali onda se isto pitanje koja je ozbiljnost takvih udruga, postojanje takvih malih organizacija. Kada me je pripremala za ovu temu moja kolegica Romana Duganđija koja je radila ovaj prilog, zapravo mi je rekla neke nevjerojatne podatke. Između ostalog, mene jako zanima ova činjenica da je država recimo prošle godine dala više od 1 milijardu kuna nevladinim udrugama. S druge strane, one su same zaradile, uprihodile, kako god to možemo nazvati, oko 3 milijarde. Nedavno sam razgovarala s ocem Plavog telefona koji mi je zapravo rekao
koliko muku muče sa sredstvima, s novcem. Ne moramo uopće govoriti koliko je jedna takva udruga važna za razvoj mladih ljudi u Hrvatskoj, za sve one njihove probleme za koje često puta institucije nemaju niti sluha, niti vremena. S druge strane imamo neke udruge koje se čine vrlo profitabilnim organizacijama, nećemo ih ovdje imenovati. Kako naći tu zlatnu sredinu, kako odrediti? Kažete, ne možemo segmentirati kulturu, vjerske organizacije, sport i slično, ali ipak treba postaviti neke prioritete što je ovom društvu važno, a što je ono, koje su one udruge koje ipak ne moraju primati toliko velike donacije od strane države, nego na neki način od svojih vlastitih članova. Ono što sam spomenuo, Zakon o fiskalnoj odgovornosti, problem i aplikacije tog zakona u segmentu udruga je ta određena autonomnost udruga. Jer Zakon o fiskalnoj odgovornosti bi podrazumijevao odgovornost čelnika takvih institucija da odgovaraju za novac i kako ga troše. Znači, odgovaraju poreznim obveznicima, to je što se tiče ove domene financiranja od strane države. Međutim, vi imate mnogo udruga koje se financiraju i od strane privatnih donatora. Dakle, mi kao Transparency također se zalažemo da recimo i takav segment udruga bude potpuno transparentan prema svojim donatorima, ali opet ponavljam prema svojim članovima. Jer članovi su ti koji bi trebali biti najveće kontrolno tijelo tih udruga. Dakle, uopće nije bitno da li se radi o nekoj velikoj i recimo lukrativno financiranoj udruzi sportskog karaktera, jer članovi bi trebali postaviti pitanje, dobro, šta je s tim novcem, kako se on troši, koji su tu novčani tokovi. A onda država tako može eventualno ojačati segment kontrole upravo kod onih udruga i neprofitnih organizacija u koje ona zadire sa svojim novcem, dakle, znači javnim financijama. Dakle, u tom smislu ne zadiramo nijedne vjerske ugovore, niti u pogledu crkve, kada je već to spomenuto također na televiziji. Da, to je isto jedan veliki problem, ali to nam se čini, mora biti jedna posebna tema. Mi ne zadiramo, dakle, uopće se ne govori o tome, o obvezama Hrvatske države u smislu Vatikanskih sporazuma prema crkvi. Jer to i dalje je novac poreznih obveznika, koje se samo na temelju takvih sporazuma seli iz državne blagajne. Može transferirati, da. A ovdje idemo sada i korak dalje. Hrvatska je postala članicom Europske unije. Dakle, ovdje se polako ulazi u određenu domenu novca poreznika obveznika Europske unije. Dakle, to je vam isto koje kod financiranja seljačkih udruga, dakle, poticaja u poljoprivredi, isto mora postojati apsolutno transparentnost. Dakle, mi moramo naučiti da mi više nismo jedna država samo za sebe, nego smo dio jedne jedinstvene unije i prihvatili smo njihova pravila. Dakle, mi govorimo polako i o europskim poreznim obveznicima. Dakle, mi smo sad europski porezni obveznik, iako ta fiskalizacija na neki način na razini Europe još nije postignuta. I za kraj, s obzirom da nam vrijeme ističe, rekli smo o zakonu, ćemo se vratiti na kraju vrlo kratko. Vjerujete li da od trenutka kada se zakon izglasa, da koliko će biti to nekako vremenski period u kojem će se zakon implementirati i u kojem ćemo ipak vidjeti na ovoj svakodnevnoj razini konkretne rezultate tog zakona? Hoće li u sljedeću godinu, 2 ili 3 konačno biti reda kada su nevladine organizacije u pitanju? Ovako, stvari države kako aplicira svoje zakone. Dakle, kroz kontrolne mehanizme i da primijeni zakon. Mi smo imali puno zakona do sada koje se u praksi nisu primjenjivali. Pa smo onda izmišljavali nova rješenja kojima bi se eventualno na neki način reklo, ok, sad smo mi nešto novo stvorili, ali imali smo već zakone. Ali opet moramo poći od samih sebe, dakle od udruga kao takve. Kakve rede želimo u samom neprofitnom sektoru. Jer mi kroz udruge želimo poslati nevladinom sektoru, odnosno građanima, određenu poruku. Mi kroz udruge želimo osvijestiti građane o nekom problemu. Dakle, cilj udruge nije samo dobivati novac i trošiti ga, nego zaista mijenjati ovo društvo na bolje. Dakle, mijenjati, demokratizirati to društvo konačno. Dakle, na neki način poslati onu poruku zbog čega su te neprofitne organizacije osnovane. Opet nebitno o kom sektoru se radi, dakle, vjerskom, sportskom ili kulturnom. I ako tu zatajimo, ako tu segment kontrole ne postoji, onda moraju čelnici takvih udruga se okrenuti prema sebi i upitati je li to što činimo zaista dobro i da li mi za to što smo osnovani zaista taj cilj postižemo.
Da, nedavno sam, evo to možda kao jedna misao za kraj, pri izradi jednog znanstvenog rada upravo čitala velike količine literature objavljene u Hrvatskoj na ovu temu i porazan je podatak da još jedan jako veliki broj ljudi u Hrvatskoj ne vjeruje udrugama civilnog društva. Još uvijek je to jedan pojam koji ostavlja skepsu kod naših građana. Je li to opravdano ili ne? Evo o tome isto tako možemo razgovarati. Mislim da nije opravdano. Doduše, to je opet mišljenje svakog individualnog čovjeka, dakle, što mislim. Međutim, nevladin sektor mora biti protuteža vladinom. I dok god je taj sektor jak, dotle niti vlada ne može raditi šta hoće. I zato bi, kažem, ponovo podržavam ovaj vladin prijedlog ministra financija da uvede red u taj sektor, da se kroz taj zakon uvede što veća transparentnost poslovanja. Na taj način će se i sam red u udrugama stvoriti. Ja mislim da će na taj način i oni možda shvatiti da po njih u kući treba pospremiti. Treba pospremiti. Hvala vam puno, gospodine Turina. Očito ćemo, s obzirom da je zakon još u pripremi, vidjeti na ovu temu. Hvala vam.